Zašto su napali su mene i mog oca sa parolama selite se odavde, neće vas više biti. Da poražavajuće činjenica da su to uglavnom sve mladi ljudi. Ima i oni koji su skoro možda napali na 17 godina, što pokazuje da se kunu i možda rade i žele da urade ono što se dešavalo kad oni čak nisu bili u planu. Te motive bi morali da nađemo u samim počinjacima, ali obzirom na parole koje dolaze, može da se ide i sa strane vjerskih ubjeđenja, a obzirom da sam prepoznat kao neko ko je bio funkcioner Bošnjačke stranke, može da se ide na tu razinu. Jednostavno, mržnja potpomognuta alkoholom, narkoticima, ne gleda ni vrijeme, ni mjesto, ni naciju, ni vjeru, gleda čovjeka kao metu koja mora biti izbrisana. Ja se iskreno nadam da ovaj incident je zadnji, jer opet ovo je, da kažem, četvrti napad na mene u zadnjih pola godine. Postoje ovdje ljudi koji žele da žive u miru, postoje ljudi koji žele da i dalje gaje taj multinacionalni slad koji Pljelja imala ovdje, imaju i dalje, jako je na stand by-u, ali nadam se da će se imati snage da se prebrodi ova kriza u kojoj se trenutno nalazimo, da će se pronaći jedno rješenje koje će moći da odgovara svima nama, kako bi se svi osjećali sigurno ovdje, kako bi svi zajednički živjeli, bez obzira na političku pripadnost, naciju ili vjeru. Jer opet, kako god se završi, opet mi ostajemo jedni s drugima ovdje.